Sinovo smo kasno krenuli i evo, stigli smo na vrijeme, malo smo žurili, potrali smirova se, ali evo, na vrijeme smo ovdje pola sata neki prije početka događaja. A onda su se počeli okupljati i mali i veliki, i domaći i gosti. Svi u crvenom, s kapicama, veseli i raspoloženi za još jednu biciklijadu mostarskim ulicama po ugodnom, toplom, zimskom danu. Tu sam zato da sam malo prevozam i ovo mi je prvi put da ću voz, pa da malo vidim kako je. Da mogu malo provoziti bicikl i da skupa s prijateljima vozam se. Došao sam sa svojim prijateljima da se malo provozam, ovo mi je prvi put. Jako mi je drago i sljedeće će vjerojatno godine. A sretni su i gosti iz drugih gradova ili država koji kažu da nakon što jednom dožive ovo iskustvo, požele se vratiti svake godine. Mi smo na sankama došli iz Sarajeva. Ovo je već drugi put da dolazim na ovu biciklijadu. Sama ideja mi je interesantna i zbog toga sam tu. A priča o biciklijadi Djedova Božićnjaka u Mostaru počela je prije 11 godina kada u gradu na Neretvi nije bilo zbivanja ovakve vrste, što je dalo ideju mostarskim biciklistima za jednu ovako zabavnu utrku. To je nastalo kao neka naša svojevrsna inicijativa da pokrenemo taj blagdanski duh u gradu Mostaru, da se osjeti da je Božić nova godina. Tradicionalno djed Božićnjaci darivaju djecu, već vidimo imamo dovoljan broj djece, velik broj djece ovdje koji se okupio. Svake godine Mostar pohodi sve veći broj djedova i baka Božićnjaka, kao i mališana koji uz osmijehe iskoriste dan za zabavu, fizičku aktivnost i dobar provod.